Kad su sutradan sišli s gore, Isusu dođe u susret masa svijeta. Neki čovjek iz mase poviče: Učitelju, molim te, pogledaj mi sina, jedinac mi je. Opsjeda ga duh, pa odjednom počne vrištati, bacati se i pjena mu ide na usta. Jedva ga ostavi kad ga čitava izmrcvari. Molio sam tvoje učenike da ga istiraju, ali nisu mogli. Isus odgovori: Nevjerni i opaki naraštaju, koliko dugo još moram biti s vama? Dokle vas moram podnositi? Dovedi sina. Dok je dječak prilazio, zloduh ga baci na tlo i počne ga grčiti, a Isus zaprijeti duhu, izliječi dječaka i preda ga njegovu ocu. Svi su bili zadivljeni Božjim veličanstvom.